S obzirom na porast cijena ne samo energenata nego svega mogućega u našem svakodnevnom životu, strahujete li od povećanja broja ljudi koji koriste socijalnu pomoć? Tu prije svega mislim naravno na naše umirovljenike koji već sada žive dosta teško. Pa u pravilu svaki veliki inflatorni šokovi, pogotovo oni koje ne možemo pretpostaviti koliko će snažni biti i koliko će dugo trajati s obzirom da njihov nekakav razlog izvana dolazi kao egzogeni šok jedan na ekonomiju, uvijek sa sobom povlači najveći efekt na one najranjivije, odnosno najnezaštićenije skupine. Tu sigurno možemo ubrojati sve one koji primaju bilo koju socijalnu naknadu, sigurno i dio umirovljenika. Mi ćemo kroz različite programe koje ćemo vrlo brzo kao vlada predstaviti i imati značajno uključivanje upravo ovakvih ljudi, odnosno ovih ljudi koji imaju te egzistencijalne probleme, odnosno za koje smatramo da su egzistencijalni problemi im pri vrhu. Očekujemo da ćemo imati posebne mjere, odnosno imat ćemo posebne mjere i sigurno ćemo taj inflatorni šok u kontekstu cijene energenata ne nastojati, nego ja sam sigurno smanjiti u potpunosti ili barem maksimalno ublažiti. Dakle, mi kao vlada zaista odgovorno postupamo prema svima onima koji su primatelji bilo koje vrste socijalne naknade kroz dakle, različite politike. U ovom segmentu će to biti jedna ekonomska, da tako kažem, intervencionistička politika. Jednostavno, najranjivije skupine u ovakvim ekonomskim vremenima koja su vrlo neizvjesna moramo zaštititi i to ćemo u okviru svih mjera kao vlada predstaviti. A je li opravdano strahovati da će se povećati broj onih koji će trebati tu socijalnu naknadu? Pa teško je procijeniti u ovom trenutku, ali sigurno postoji takva mogućnost ukoliko ne interveniramo. Dakle, ukoliko interveniramo, tada će sigurno tada ćemo smanjiti rizike da se poveća broj i intervencija će postojati. Dakle, tako da vjerujem da ćemo jedan dio tih rizika na taj način ublažiti, ali uvijek postoji mogućnost jer ne možemo u ovom trenutku biti sigurni koliki će taj šok biti. Mi ćemo zaista sve činiti da one najnezaštićenije skupine zaštitimo i kroz, dakle, posebne mjere. Očekujemo da će indeksacija mirovina u ove godine s obzirom na razlike koje su nastale i u cijenama i u plaćama biti nešto značajnije nego što je bila proteklih godina. U proteklom periodu smo podigli, a ona će se sada vidjeti, minimalnu plaću, dakle, na 3750 kuna. Na taj način sve one koji su uključeni, najizloženiji sustav socijalne sigurnosti, zapravo ublažavamo im ekonomske šokove. Svjesni smo s druge strane da cijene energenata, odnosno sve ono što se događa u smjeru porasta cijene energenata, utječe i na druga dobra, utječe najviše na egzistencijalna dobra i s te strane vlada će reagirati čvrstim mjerama koje ćemo, ja sam siguran, vrlo brzo predstaviti. Uh-huh. Ovih dana ćemo mi čuti plan što se tiče turističke sezone vaše kolegice ministrice. Postoji li već sada nekakve koordinacije po pitanju radne snage u turizmu? Znamo da je to već dugo godina problem, da se čak i uvozi strana radna snaga. Pa ja ću reći da nije od kraja prošle sezone zapravo nisu ni prestale koordinacije. Mi sa Ministarstvom turizma, sa Ministarstvom gospodarstva, Ministarstvom financija, HUP-om, sindikatima, dakle sa svima cijelo vrijeme se koordiniramo, pripremamo ovu sezonu. Te pripreme iz konteksta radne snage su započele puno prije nego što sada je zapravo predstavljanje svega onoga što će se činiti. Prošle godine smo imali snažan utjecaj, između ostalog, strane radne snage na turizam. Iskreno da budemo, očekujemo to i ove godine, što znači da će turistička sezona biti dobra. Mi se trenutno, kada uspoređujemo brojeve zaposlenih, nalazimo na oko gotovo 70.000 zaposlenih više nego što smo ih imali ekonomski rekordne 2019. godine. Dakle, to je rast od gotovo 5% ukupnog broja zaposlenih, što znači da očekujemo ove godine nedostatke na tržištu rada. Jedini, odnosno postoje dva načina na koje to možemo nadoknaditi. Jedno je kvalitetnije i aktivnije angažiranje nezaposlenih osoba u Republici Hrvatskoj, što Hrvatski zavod za zapošljavanje radi i sada na tome, a drugi dio je dopuštanje, odnosno uvoz radne snage prema zakonu strancima za koje više nisu potrebne kvote. Dakle, sve ono što ne budemo imali na domaćem tržištu, nadoknadit ćemo na stranim tržištima. To je naša realnost i to je ono što je nužno da bi ekonomija išla dalje. Mi smo u kontaktu i sa HUP-om i sa HUT-om, dakle jednom
udrugom koja je vezana isključivo na turizam, njihovi prijedlozi, oni su odaslali prijedloge što učiniti po pitanju radne snage. Mi smo neke od tih prijedloga zapravo već ranije implementirali u vlastito poslovanje. Mjera stalni sezonac možemo vidjeti po ovim prvim danima, zapravo odnosno u prvom mjesecu ove godine, da je vrlo tražena. Očekujemo da ćemo još neke dobre prijedloge prihvatiti i ne bih rekao, odnosno očekujem da zaista nećemo imati problema što se tiče same radne snage u kontekstu toga da li će biti dovoljno. Dakle, bit će dovoljno, međutim moramo maksimalno angažirati i domaću radnu snagu koju imamo na tržištu nezaposlenih i dopustiti za sva ona zanimanja, za sve one djelatnosti za koje je potrebna uvoz radne snage. To je sve naravno uz pretpostavku da epidemiološka situacija bude dobra i da možemo imati kvalitetnu turističku sezonu, a sve ono što nama sada od makroekonomskih pokazatelja što možemo do sada vidjeti u ovom dijelu godine, iako je jako kratak, očekujem da ćemo imati još jednu snažnu ekonomsku godinu, ne kao prošle godine, ali zasigurno više nego što smo projicirali u ranijim razdobljima.